Volim knjige. Često navratim do Ezopa i poželim se tu i tamo pokojom knjigom. Dragi moji, tko ne bi normalan volio knjige, pa one nas vode u neslučajne visine i širine mogućih svjetova. Kada čitam, osjećam se kao da sam u ringišpilu koji će me odvrtjeti tko zna kamo. A tek miris knjige. Osjet papira pod prstima, zvuk listanja. Kada čitam, volim se dodatno ugoditi, pa sjedem na svoje omiljeno mjesto, uključim i radio. I prepustim se uživanju. Spreman koji čeka Rakitić, gol! U četvrtfinalu svjetskog prvenstva, najviše zahvaljujući Ivanu Subašiću, ali i Rakitiću i svim ostalima. Danijelu. Ivan Rakitić je tu, sve smo već pomiješali, ali ono što je najbitnije, Hrvatska je prošla. Malo sreće, to sam rekao, treba puno sreće.